U drugoligaškom 24. kolu pratili smo i utakmicu između Lučkog i Imotskog, koji su dobili igrači Lučkog s minimalnih 1:0. Pobjeda je 3 velika boda za njih te priključak na vrhu tablice, a za Imoćane nove brige i iščekivanja ostalih kola ne bili uhvatili koji bod više. Nakon nekog jedne malo crnije serije gdje smo očekivali puno veću količinu bodova, nismo napravili ono što smo htjeli, što smo imali u glavi, malo cijeli tjedan i ovaj dio prije. Eto, ništa se danas nije ni moglo očekivati osim ovako jedne borbe. Ranije jesmo mogli možda u ranijem dijelu utakmice riješiti rezultat povoljnije za sebe. Na početku utakmice već u 6. minuti Lučko je brzopotezno matiralo Imotski u 2 poteza. Jajalo za iskusnog Sablića, koji ne propušta ovakve poklone realizirati u pogodak. Toliko brzo da je na trenutak iznenadilo i našu kameru. Evo, vidjeli ste i danas i to su greške koje su po meni nejasne. To su te sitnice koje odlučuju ovu utakmicu gdje su i oba dva protivnika igrala u Grču, treba im današnja pobjeda. Mi svoje nismo iskoristili, oni su svoje iskoristili, jedna sitnica je odlučila utakmicu, ali opet kažem, drugo poluvrijeme Lučko bilo imalo i više šanci. Mislim da smo prvo poluvrijeme čak mi imali više izrazitije šanse i na kraju se desilo to što se desilo, oni su dobili i čestitam Lučkom na pobjedi. Dobro, šta sad dalje, kako se živi u Imotskom, kakvi su planovi? Pa ništa, iz utakmice u utakmicu nastojati izvući maksimum što se može i nadamo se, ne znam kako su drugi rezultati, da se pomaknemo koje mjesto na tablici i normalno očekujemo da ne ispadne 7 klubova. Lučko ovom pobjedom zadržalo priključak na vrhu, držeći 4. poziciju, ne baš čvrsto, jer na bod je trojac iza njih, Zelina, Šibenik i Dugopolje. Teška je liga, u jednu ruku se u borbi za ostanak, u jednu ruku u borbi za naslov, nama je najbitnije ići iz utakmice u utakmicu i svaku dobit. Važno je 3 boda? 3 boda apsolutno važno svakome, ne samo nama. Bila je teška utakmica, dobar protivnik, cijela liga je teška, ali uspjeli smo izboriti i ostvariti pobjedu koja nam je jako važna za nastavak. Kad gledaš Imotski, treći su od otraga, a ne izgleda tako na terenu? A čujte, imali smo mi svoje prilike, nisu i na ništa puno stvarali, ne? Ali opet cijela tekma bila je teška. U sljedećem kolu Imotski čeka teška utakmica sa Rudešom, a Lučko će u goste kod Pomorca.